redoviti šestomjesečni sastanak sa veleposlanicima država članica Europske unije u oči Europskog vijeća koje se održava idućeg tjedna, gdje se očekuje zaista zanimljiva rasprava. Rasprava i o postupnom procesu revizije višegodišnjeg financijskog okvira, odluke o proširenju, o ekonomskom upravljanju. Dobra vijest je danas da je Vijeće za ekonomske i financijske poslove, na kojem je ministar Primorac, prihvatilo aneks nacionalnog plana oporavka i otpornosti Hrvatske, čime se potvrdilo ono što smo govorili, a to je da ćemo uz 15 milijardi eura iz sedmogodišnjeg europskog proračuna imati dodatnih 10 milijardi eura iz instrumenta EU iduće generacije za brojne projekte, od ulaganja u gospodarstvo, pravosuđe, zdravstvo, vodno-komunalnu infrastrukturu, energetsku učinkovitost, pa do sredstava za daljnju obnovu Zagreba i Banovine. U svakom slučaju, jedna dobra vijest. Evo i veselim se razgovoru sa veleposlanicima. Ako imate neko pitanje, izvolite. Premijera, možemo samo evo tamo osjeti prijavljeg domaćih. Dakle, vodi se pregovori o novom paktu za migracije i azil. Povjerenica komisije za unutarnje poslove Johansson je napisala na Twitteru i Exoprovod da je postignut veliki napredak u pregovorima. Sad znate li nešto o čemu se konkretno radi, jer ako se ne varam, još uvijek sve države ne žele primiti tražitelja azila iz ovih vanjskih članica niti financijskih pomoći. Dao izjavu nakon sastanka ministara unutarnjih poslova, ministar Božinović, ono što je bio ključ je da se pakt usvojio, kao što znate, u lipnju na razini ministara, da su dvije države članice, konkretno Mađarska i Poljska, bila je protiv istog tog dokumenta i daljnje operacionalizacije na višoj razini, ali ti se razgovori nastavljaju, što je dobro. Ćemo prvo konstatirati za ove zajedljivce jesam li bio u pravu. Jesam li bio u pravu? Ali kako ste znali? Pa možete odabrati tri načina. Jedan, imao sam sreće, pogodio sam. Dva, to je negdje baba Vanga zapisala. I tri, nemamo nikakvog međunarodnog utjecaja. Sad vi birajte koji od ta tri. Međunarodno utjecaj na sudove na kojima. Dakle, ovako. Imamo vrlo zanimljivu situaciju u hrvatskom političkom i medijskom prostoru. Najglasniji su u ovoj temi oni koji hrvatskim državljanima u Grčkoj, kao ni onima u drugim sličnim situacijama, nisu pomogli ni na koji način. Oni su najglasniji. Dakle, oni najviše to komentiraju, a za hrvatske državljane, u ovom konkretnom slučaju, navijače Dinama, Bad Blue Boys-e nisu napravili ovo, ništa. Imamo dvije vrste djelovanja hrvatske države i hrvatske vlade koju ja predstavljam u ovom konkretnom slučaju kao predsjednik vlade. Prvi je konzularni način djelovanja prema našim državljanima koji se nađu u nekakvom problemu poput ovoga u kojem su oni bili zadnjih nekoliko mjeseci. O njima brine tko? Hrvatsko veleposlanstvo, naši konzularni službenici i nastoje im pomoći na najbolji mogući način kako mogu i to su činili svo ovo vrijeme. Drugi način je da kad imate ovako neobičnu okolnost gdje je više od 100 hrvatskih državljana otišlo u Grčku gdje se dogodilo što se dogodilo, gdje su oni bili uhićeni, onda vi kao država djelujete prema državi u kojoj se to dogodilo. I ako se dobro sjećate kronologije, mi smo bili u Grčkoj već u kolovozu, razgovarali s premijerom, ministar pravosuđa s ministrom pravosuđa, ministar vanjskih s ministrom vanjskih. Nakon toga smo gotovo svaku prigodu, a bilo ih je nebrojeno u zadnjih tri mjeseca gdje smo se nalazili sa predstavnicima grčkih vlasti, inzistirali i radili na tome da se to pitanje riješi. Budući da smo mi svo ovo vrijeme radili, za razliku od zajedljivaca koji su samo komentirali, a nisu činili ništa, onda smo mi na temelju ova tri temeljna načela, jedan imali smo sreće, dva zapisala je baba Vanga i tri, nemamo nikakvog međunarodnog utjecaja, eto sada zajedno kao i zajedljivci zadovoljni da su se počele donositi dobre odluke za hrvatske državljane u temi. Evo, to je sve. Hoće li vlada da možda pomoći oko njihovog prijevoza i sigurnosti po tom pitanju, budući da postoji velika mogućnost da oni kada izađu iz zatvora su zapravo i meta? Dobro, dopustimo najprije da dole se sve procedure formalno završe, pa ćemo nakon toga o toj temi. Imate li još nešto? Polako. Prvo nek se donesu odluke, oni su još uvijek tamo gdje jesu. Ovo je najava
dobrih vijesti. Izvolite. Hoću, naravno. Gospodin ispred vas, pa uopće neću što govoriti. Ne znam, možda ja pričala za Tomislava Tomaševića, ste dogovorili sastanak? Ne, još precizan sastanak nije dogovoren. Mislim da o tome danas još govorio ministar Filipović. Još jednom ponavljamo, dakle, odgovornost za Jakuševac je na gradu Zagrebu, možemo. I ministar Filipović, koji je obavljao razgovore i njegovi prethodnici sa drugim čelnicima područne samouprave gdje se nalaze centri za gospodarenje otpadom, je uvijek pronalazio dobro rješenje na temelju konkretnih prijedloga i projekata o kojima je riječ. Mi ćemo kao vlada, ponavljam još jednom, zato što smo Zagrepčani, između ostaloga, pomoći i učiniti sve da se ovaj problem Jakuševca riješi.